ne samo zbog strateške vrlo važne uloge u Domovinskom ratu, nego i zbog vrlo važne geopolitičke pozicije Vukovara u Republici Hrvatskoj, inženjerijska satnija od studenog 2017. godine smještena je u novoj vojarni 204. Vukovarske brigade Hrvatske vojske. Poravnali smo preko 40.000 metara kvadratnih zemljišta, iznivelirali ga, preko 25.000 kvadratnih metara zemljišta koje je obraslo raslinjem smo doveli u red. To vam sve govori s kojim žarom i koliko vremena i truda su hrvatski vojnici posvetili ovdje svojim radovima. Naravno, tu nije kraj. Posla još ima. Od 2011. godine Hrvatska vojska provodi mnoge inženjerijske radove, a samo jedna od njezinih aktivnosti je uklanjanje i raščišćavanje objekata razrušenih tijekom Domovinskog rata u gradu Vukovaru. Mogu reći da smo već preko 500 takvih objekata evo, i lokacija očistili. To puno znači za grad i za njegove stanovnike. Radili smo na prilaznoj cesti do spomena obilježja na Ovčari. Radili smo na komunalnoj infrastrukturi, evo radili smo na uređenju svih ovih površina i svih onih površina gdje smo raščistili, radili smo na uređenju tih površina, tako da je to jedan cijeli niz aktivnosti koje smo ovdje provodili i naravno i dalje ćemo raditi. Plan izgradnje i uređenja drugog dijela Vukovarske vojarne planiran je do kraja 2020. godine. Projekt vrijedan oko 18 milijuna kuna omogućit će smještanje još 3 satnije, odnosno cijelu jednu inženjerijsku bojnu na području grada Vukovara. Najavljeno je. Navedeni plan u suradnji Ministarstva obrane grada Vukovara i Hrvatske vojske omogućit će i osigurati smještanje u grad Vukovar i obitelji novopridošlih vojnika, čime će, nadaju se, oživjeti grad. Nas lokalno u suradnji sa vojskom očekuje pokušaj omogućavanja što boljih uvjeta svim vojnicima u gradu Vukovaru kako bi ih u maksimalnoj mjeri im približili grad, omogućili im da dobiju sve potrebne uvjete i ne samo rada nego i života u gradu Vukovaru i kako bi ih naravno na još dodatne načine vezali za grad Vukovar. Mladi 20-godišnji Ličanin koji već 3 godine živi u Slavoniji daje nadu da je projekt Hrvatske vojske moguć i ostvariv. Rodio sam se u Zagrebu, odrastao sam u Lici. Preselio sam se ovdje u Vukovar. Vukovar od uvijek mi se sviđa. Otac mi je odavde i uvijek sam ovdje dolazio. Tako sam završio školu u Lici i preselio se odmah ovdje. I tu planiram započeti obitelj. Za potrebe grada Vukovara, ali i za potrebe cijele Hrvatske, vrijedna inženjerijska satnija Hrvatske vojske, a uskoro i cijela inženjerijska bojna, pomagat će neumorno gdje god to bude trebalo. Lijepo je, uvijek je lijepo pomagati svima, bez obzira na kogo da je. Ma nije teško, malo ti ima temelja, malo ti teže, ali sve mi to sladamo, bez problema. U ovoj sada fazi planiramo u sljedeća 3-4 mjeseca ukloniti 47 objekata, a ako grad Vukovar iskaže potrebe, nastavit ćemo suradnju na tijekom proljeća. Trenutno je angažirano 15 vojnika i 10 inženjerijskih strojeva. Posjeta Vukovarsko-srijemskoj županiji veleposlanik Sjedinjenih Američkih Država Robert Kohorst rekao je da je upoznat s problematikom ovoga područja. Značajan dio razgovora posvetili smo gospodarskim temama, a ono što je jako važno jest realizacija investicija, da ljudi dobro žive, jer onda se žele zadržati u ovome kraju i mi se nadamo da ćemo tome doprinijeti. Riječ je najviše bilo o gospodarskim ulaganjima, odnosno potencijalnom dolasku američkih investitora. Želimo privući investitore. Oni imaju interes da američki kapital dođe ovdje, što do sada nije imao baš prilike puno, a mi su nastupni razgovori sad, jer je gospodin nastupio ove godine i mislim da će sad ta suradnja konkretnija ima zainteresiranih investitora u raznom području i poljoprivrede i drvnog sektora i turizma, pa mislim da će u dom, jer ćemo i uspjeti. Interes za ulaganjem ima naglašeno je tijekom razgovora, posebice u sljedeća područja.
Imali smo jako lijep posjet Vukovarsko-srijemskoj županiji, orijentirali smo se na razvoj poslovanja, mogućnosti investiranja u ovo područje, posebno u šumarstvu, turizmu, poljoprivredi i vjerujemo da ćemo u tome uspjeti. Radit ću na tome da pronađem zainteresirane ulagače. Američki veleposlanik sudjelovao je u koloni sjećanja, koja je na njega ostavila značajan utisak. Rado sam sudjelovao jučer u koloni sjećanja. Vidio sam vrlo tužnu komemoraciju koja je koračala 65 tisuća ljudi. Ljudi su se posvetili prisjećeni na žrtve Domovinskog rata i to me sve jako dotaknulo. Ovom prigodom Vukovarsko-srijemski župan prisjetio se i dosadašnje suradnje s veleposlanstvom, rekavši da je ovo korak bliže razvoju gospodarske suradnje. Bilo je dosta dobra suradnja u dijelu pomoći, prije svega kod razminiranja, pa ako pomoći nekim objektima izgradnje, ali ovaj puta smo razgovarali isključivo u gospodarskoj suradnji, jer to je ono što je nam izuzetno bitno. Na sajmu se ove godine moglo sve pronaći. Kako to već biva, od igle do lokomotive, rekli bi, od tradicijskih proizvoda do modernih artikala. Tradicionalnog načina još se drže proizvođači bučinog ulja. Tradicionalni način je sad toplog prešenja, ali bez dodatka suncokreta. Znači, to je nešto u koje, košice u koje se dodaje voda ispari, to je neki postupak, ajmo reći, kuhanja, kao što se nekad radio. Ali ulje je bilo popularno, recimo, prije nekakvih 60-ak godina i onda je, 80-ih godina otišlo u zaborav i nije ga bilo, niko nije baš previše ni proizvodio, ni niš nije bilo interesa za njim. I onda je unatrag nekakvih 5-6 godina se to diglo na jedan poprilično veliki nivo i ljudi su prepoznali tu zdravstvenu kvalitetu ulja i okusa, tako da svake godine je sve više i više, mi šta god proizvodimo to se proda. Ovo mi je prvi put da smo išli na sajam, inače smo osobe koje više volimo biti koje će rati u voćnjak, koje neće po sajmovima. Ovo smo po nagovoru kolege prvi put izašli na sajam. Na sajmu već godinama izlažu proizvođači iz Orjovca kojima općina daje veliku podršku. Nastojimo pomagati svojim privrednicima na području općine tako što im i tijekom godine sufinanciramo izlaganje na sajmovima u iznosu od 50%, a ovaj sajam, ovo izlaganje na Katarinskom sajmu zapravo financiramo 100% iznosu. Već godinama na sajmu svoje proizvode izlažu i udruge, jedna od njih je i tkanica. Osim tradicionalnih proizvoda iz svoga uzgoja, ove godine dali su svome štandu prepoznatljiv štih. Također ovaj proizvod naše škole koji su učenici napravili, tkanine smo dobili od prihoda roditelja učenika, a što se tiče ovog kukuruza, to je iz našeg vrta koji smo dugo slagali i bilo je potrebno puno rada i truda. Ove metalne žice, to su nam pomogli ipak mehaničari naši i sve, i to naravno profesorica Đuđević i ostali su pomogli da to izgleda predivno i ukrašeno na kraju za ovaj sajam. Ove godine najljepši štand je tvrtke Kožul iz Slavonskog Broda. Ove godine smo pokušali jedan novi tip prezentacije izvršiti. To je jedan home dekor odjel koji smo u 7. mjesecu prošle godine formirali gore na našoj prvoj etaži. 75 kvadrata home dekora i evo upravo smo sa tim odjelom i odlučili ove godine nastupiti na Katarinskom sajmu. U sklopu programa Katarinskog sajma održala se gastromanifestacija Kuhajmo Slavonski, na kojoj su pripremali tradicionalna slavonska jela uz mogućnost degustacije za sve posjetitelje. Jedna posebnost ovog sajma da imamo i dječji katarinski sajam u sklopu ovog sajma i da je cijeli ovaj plato, vidjeli ste pred dvoranom, bio još popunjen, što dovoljno govori da vlada dobar interes za dolazak na Katarinski sajam. U sklopu 23. Katarinskog sajma u Slavonskom Brodu organiziran je i 4. Brodski festival piva te 3. Olimpijske igre. Zatvoren je kulturno-umjetničkim programom i izvedbom tradicijskih pjesama i plesova domaćih kudova, a već tradicionalno darivane su sve kate, katice, Katarine. Dodijeljene su zahvalnice svim izlagačima. Želim da
Cilj organizatora bio je na jednom mjestu okupiti gospodarstvenike, obrtnike i poljoprivrednike te im pružiti kvalitetne informacije i svakako korisne smjernice koje će pripomoći u razvijanju Iločkog gospodarstva. Meni kao gradonačelnici je jako bitno da one tvornice, firme koje inače dobro rade, da ostanu stabilne jer one zapošljavaju gotovo 1/3 stanovnika. I to je bitno da one jel na neki način i dalje dobro posluju, a ove nove koji budu evo, se upustili u gospodarske vode, da ih ojačamo, ohrabrimo. Ali isto tako i da im se omogući sva stručna pomoć kako bi bili uspješni u svom gospodarskom djelovanju. Između ostalog i zbog toga je na prvom Iločkom gospodarskom forumu bila i izuzetno važna nazočnost Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Vukovar. Osobno mislim da je izvrsna organizacija, ovakvih događanja, pogotovo u mjestima gdje u principu imamo konstantan odliv stanovništva i na ovakvim stvari manifestacijama možemo pokazati da unatoč problemima, dakle i na ovom području imamo i kvalitetne gospodarstvenike i kvalitetne poslovne ideje. Uz grad Ilok su organizator ovog za gospodarstvo važnog događaja je i Ured za međunarodnu suradnju Tintl koju sačinjavaju gradovi Ilok te općine Tovarnik, Tompojevci, Lovas i Stari Jankovci. Riječ je o jedinicama lokalne samouprave koje već dugi niz godina uspješno koriste sredstva iz europske blagajne. Tintl je ovom zgodom i prenio vlastita iskustva u povlačenju europskog novca kao i u svim ostalim mogućnostima koje se ovdašnjim gospodarskim subjektima pružaju kroz fondove Europske unije. Ali i kroz naša nacionalna ministarstva, ali i kroz sve naše komore i kredite i tako dalje. Cilj ovoga, zašto smo se u stvari ovdje skupili danas na ovom forumu, je u stvari da okupimo i to malo naših obrtnika i gospodarstvenika što je ostalo na našem području, da im pomognemo kako bi oni još mogli što više unaprijediti svoje poslovanje i u ovim sada teškim vremenima i opstati na tržištu. Po završetku prvog Iločkog gospodarskog foruma prevladavalo je uvjerenje kako je događaj bio izuzetno koristan i svrsishodan, što više u potpunosti je uspio. Nakon gotovo četvrt stoljeća u kojima je promijenio 5 lokacije i izrastao u jednu od najvažnijih sajamskih priredbi u regiji, Međunarodni sajam gospodarstva, obrtništva i poljoprivrede Viro Expo napokon dobiva stalnu adresu. Od sljedeće godine održavat će se u novoj hali, ali i u novom terminu. Organizacijski odbor odlučio je 24. Viro Expo trajat će od 15. do 17. ožujka 2019. godine. Zašto smo to napravili? Kao što možete vidjeti, u tijeku je izgradnja nove hale na 5200 kvadrata zatvorenog prostora i 900 kvadrata natkrivenog prostora. Radovi su u tijeku, idu prema planu, čak su neki radovi unaprijed odrađeni. Znači imamo sreću što nas i vrijeme dobro služi. Radovi bi trebali biti završeni do veljače sljedeće godine, a onda ostaje dovršiti i ostale organizacijske poslove. Premještanje termina održavanja sajma s kraja siječnja i veljače protekle godina na sredinu ožujka donijeće ističe direktor sajma i dodatne uštede. Toplije vrijeme smanjit će troškove grijanja sajamskog prostora koje je svake godine do sada bilo velik organizacijski izazov, posebice u godinama kada se Viro Expo održavao u šatorskim prostorima. Do sada mi smo poznati kao Viro Expo da nas uvijek prati snijeg, mi se volimo šaliti na naš račun da kažemo da ćemo idući sajam održati za Božić pa ćemo barem ako ništa drugo imati bijeli Božić. Sa šalom na stranu, da, pokušavamo što bliže približiti naš Viro Expo proljeću, taman smo 2 tjedna prije sajma Gudovac i 2 tjedna poslije sajma Osijeka. Tako da smo u toj sredini, mislim da tu neće biti problema oko toga, a opet na ulasku smo u proljeću, nadamo se da će biti bolji vremenski uvjeti i da ćemo imati samo smanjenje troškova same grijanje samih prostora i samim time će biti bolja temperatura, više izlagača, više posjetitelja. Koji će, nadaju se organizatori, uživati u novom sajamskom prostoru? Gradnju hale za Viro Expo s 14 milijuna kuna sufinancira Ministarstvo poljoprivrede, a u sklopu projekta Slavonije, Baranje i Srijema. Neće služiti samo za sajamske manifestacije, već bi trebala biti u funkciji tijekom cijele godine. Izgradnja same hale koštaće oko 16,5 milijuna kuna. 14 milijuna kuna smo dobili, znači to je oko 85% sufinanciranje.
Planiramo da ona bude cijele godine u uporabi, znači na 2600 kvadrata same hale će se postaviti i plastificirani PVC pod koji će služiti za sportske terene. Svi će dvoranski sportovi tako u Virovitici dobiti novi prostor za treninge, a i brojne kulturno-zabavne manifestacije imaju sigurnu adresu. Bez obzira na vremenske uvjete, u ovoj će hali od sljedeće godine imati siguran prostor. Što je muškarac bez brkova? Brkovi i brada pitanje su osobnog stila i uvelike ovise o trendovima. Ja imam brkove kako znam za sebe. Otkad sam počeo imat brado, imam brkove. Zato što imam tu nešto i teško je brijati, onda neću. Jedini stalni i hvale vrijedan trend je Movember, mjesec brkatih muškaraca. Ne, nisam čula. Pa jesam čula nešto protiv raka prostate, da se treba redovito kontrolirati, ali ne znam ništa za brkove. Slikovito, brkovi, mustač i engleski November su spojeni u Movember, znači bar jedan put godišnje u 11. mjesecu muškarci s brkovima predstavljaju osvještene muškarce, to je svjetski pokret koji podiže svijest muškaraca. Zbog podizanja svijesti o muškom zdravlju i humanitarnog cilja, u studenom je čak i onima koji to inače ne vole prihvatljivo da muškarci budu neobrijani, s naglaskom da bi trebali biti odgovorniji prema sebi i svome zdravlju, jer u ženskim očima to nisu. Ne, niti mladi, niti stari. Mislim da danas u našoj Hrvatskoj nitko nije odgovoran, počevši od zdravstva pa nadalje. Mislim da nisu, da bi trebali malo više voditi računa o svom zdravlju, a te brade i brkovi da ne puštaju. Simboličnim puštanjem brkova pokret Movember za cilj ima informirati muškarce o raku prostate, koji je, ako se na vrijeme otkrije, lako izlječiv operacijom ili zračenjem u gotovo 100% slučajeva. Treba doći dovoljno rano, muškarci moraju biti svjesni da li se prostata svake godine ponaša normalno ili se počinje povećavati prostatični marker PSA, i što će onda rano ukazati na karcinom, on će biti rano otkriven i prema tome izliječiv. Unatoč tome, zbog slabe osviještenosti o prevenciji, od raka prostate godišnje u Hrvatskoj oboli 1800, a umre 800 muškaraca. Slavonija se uklapa u statističke podatke za Hrvatsku. Tu smo. Po učestalosti kod muškaraca u Hrvatskoj je zloćudni tumor prostate na visokom drugom mjestu. Već od 50. godine učestalost raste, a najčešće je poslije 70. godine života, s tim da nasumičnim pregledavanjem prostate muškaraca poslije 80. godine gotovo svi imaju žarište karcinoma u prostati. Preventivni pregled i pravovremeno liječenje neutralnoj mogu temi spasiti život. Ne, uopće nisam odgovoran. Ne volim ići kod doktora i ne volim ići za doktora. I upravo zbog ovakvih stavova, tu je brkati studeni, mjesec u kojemu se provode akcije s ciljem senzibiliziranja šire javnosti o važnosti brige o vlastitom zdravlju. Riječ je o akciji kojom se upozorava da treba više voditi računa o zdravlju prostate, prevencija protiv raka. Aha, nisam to znao. Pa treba voditi normalno, pogotovo mi u ovoj malo u srednjim godinama koji smo. I vodimo računa. I doista, što je muškarac bez brkova? Barem u studenom. Nisu laki ti čučnjevi u vodi, no treneri se moraju slušati. Znaju to vinkovački vrtičarci, osmi naraštaj polaznika projekta Sigurnost na vodi. Iako za većinu djece nema veće radosti od kupanja u bazenu, ovdje su ipak iz drugog razloga.
Evo, raduje me što će u okviru ovoga programa 200-tinjak djece iz naših gradskih vrtića uživati u ovom programu gdje će se osloboditi ovog straha od vode, učiniti možda svoje prve plivačke pokrete. A kasnije kad odrastu možda postati i profesionalni plivači. No prije svega zdravi sugrađani. A to je i cilj projekta Sigurnost na vodi. Osloboditi djecu od straha i naučiti ih da zavole sport. Evo, nadam se da će nakon ovih prvih kontakata i biti i dalje u kontaktu sa vodom, biti u mogućnosti savladati vještinu plivanja i na taj način osigurati sebe od ugroze, znači vode. Dobitna je ovo kombinacija za sve partnere koji sudjeluju u programu, a to su Gradsko društvo Crvenog križa Vinkovci, tvrtka Periska koja upravlja plivalištem, Vinkovački plivački klub, Dječji vrtić Vinkovci i Katolički dječji vrtić Eden. Više od 100 djece našeg dječjeg vrtića Vinkovci je obuhvaćeno ovim programom uz minimalno učešće roditelja u cijeni, ali također je značajan doprinos roditelja što su prepoznali ovu akciju kao dobar povod djeci da se upuste u bazene, da nauče neke nove vještine, ali i znanja ponašanja u vodi. A to znanje dobit će i osnovnoškolci koji također sudjeluju u projektu. Samo ove godine 1600 osnovnoškolaca proći će obuku plivanja. I kada obuhvatimo sve skupa, više od 2200 djece proći će interesantne i korisne programe za njih. A najviše to djeci to znači da se oslobode od straha i straha od vode i da eto neki koji već imaju neke, ajmo reći, predznanja o plivanju, da mogu proplivat baš skroz. A proplivat će uz iskusne trenere koji provode obuku. Vinkovački plivački klub sudjeluje u provedbi ovog projekta sa 5 školovanih trenera, svi redom bivši plivači sa velikim iskustvom koji će dati sve od sebe da ova djeca se oslobode straha, da se priviknu na vodu. A uz to i da uživaju u radostima koje bazeni pružaju. Izmjenjivale su se fotografije iz djetinjstva Miroslava Tunjića, čiji je život u Gradištu nasilno prekinut 14. studenog 2010. godine zbog vršnjačkog nasilja. Napadnut, pretučen i ostavljen u mraku nasred ceste, na njega je naletjelo osobno vozilo. Miroslav je postao žrtva vršnjačkog nasilja, imao je samo 17 godina. Ovaj tragičan događaj svojevrsna je prekretnica u društvu. Možemo reći da je vršnjačko nasilje kako na području policijske uprave Vukovarsko-srijemske, tako na području i cijele države Republike Hrvatske u blagom padu, što znači da još uvijek trebamo sustavno raditi i da ovaj blagi pad je samo motivacija za nastavak rada. Nažalost, se moralo dogoditi nešto ovako kako bi društvo spoznalo. Zato je prije 8 godina pokrenut nacionalni preventivni projekt Živim život bez nasilja, usmjeren na prevenciju nasilja među mladima. Svake se godine u Županji u mjesecu studenom upriliči ovaj edukativno-preventivni program. Riječ je o projektu primarne prevencije usmjeren prema djeci i mladima, dakle djeci osnovnih škola, upravo kada su oni u onoj razvojnoj dobi kada se formira identitet. Naš je cilj stvoriti pozitivne stilove života, pomoći mladima da razviju samosvjesnost, da razviju kulturu dijaloga i da daju svoj osobni doprinos i angažman u borbi protiv nasilja. Svi dionici su uključeni u tu borbu od ravnateljstva policije, Ministarstva unutarnjih poslova, policijske uprave Vukovarsko-srijemske, grada Županje i odgojno-obrazovnih ustanova s tog područja. Rezultat preventivnog rada je tu. I može se reći da sustavnim preventivnim radom, kako policije, tako i partnera, uključujući odgojno-obrazovne institucije, uključujući lokalnu zajednicu i medije, od 2010. godine policijska uprava Vukovarsko-srijemska nije evidentirala niti jedno kazneno djelo ubojstva, niti pokušaj ubojstva počinjeno
prema maloljetniku. I ovoga puta upriličena je prigodna dodjela nagrada promotorima nenasilja, a u kojemu sudjeluju učenici 8. razreda osnovnih škola i učenici 1. razreda srednjih škola s područja Vukovarsko-srijemske županije. Svi mi zajedno, lokalna zajednica, policija i drugi dionici društva trebaju javno progovoriti o nasilju, staviti nasilje na stup srama, provoditi ovakve i slične edukacije, provoditi senzibilizacije, uključiti medije i lokalnu zajednicu i naravno što više buditi svjesnost da za nasilje, nasilje nema opravdanja. U tom nastojanju 5 je učenika primilo nagrade za doprinos u promociji nenasilja i izgradnju kulture dijaloga. Andreja Dominković, učenica osnovne škole Ivan Goran Kovačić iz Štitara, Klara Stjepanović, učenica obrtničko-industrijske škole Županja, Brigita Pejić, učenica osnovne škole Fra Bernardina Tome Leakovića iz Bošnjaka, Marija Lovrinović, učenica osnovne škole Mate Lovraka iz Županje i Ema Juzbašić, učenica osnovne škole Ivana Kozarca iz Županje. Nagradu je dobila i osnovna škola iz Gunje izvan kategorije natjecanja za promotivni spot. Podjelom letaka i brošura udruga SOS Virovitice obilježila je Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Upozorili su Virovitičane na taj gorući problem, a to će činiti i kroz 16 dana aktivizma do 10. prosinca, odnosno Međunarodnog dana ljudskih prava. Mi ovim našim štandom želimo zapravo senzibilizirati građane grada Virovitice o postojanju problema nasilja nad ženama i zapravo želimo ih potaknuti da se svi trebaju uključiti u rješavanje tog problema. Da problem uistinu postoji svjedoči i 400 poziva koje udruga godišnje primi na svojoj telefonskoj SOS liniji. Ti svi pozivi ne odnose se direktno na nasilje nad ženama, ali uvijek je to nekakva vrsta nasilja je u pozadini toga. Mi zapravo služimo kao nekakva podrška ženama u rješavanju tog svog problema i podrška u svim tim koracima u cijeloj toj dugotrajnoj borbi koju je potrebno proći da bi se zapravo problem riješio. Nasilje se, kaže u udruzi SOS, ne događa odjednom, žene ga sustavno trpe. U Hrvatskoj je svakih sat vremena fizički zlostavljena po jedna žena, a zabrinjava činjenica da broj prijava nasilja opada. Većina prijava, njih čak 90%, završi u sferi prekršajnog prava. Ove godine u Hrvatskoj prijavljeno 8528 počinitelja nasilja, što je prema podacima Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku u odnosu na isto razdoblje prošle godine smanjenje od 11%. Krug zapravo nasilja je vrlo jedan začarani krug kojeg je teško prekinuti. To nije nešto što se desi odjedanput pa da se tu sad može reći aha, on je nasilan, ja sad to neću, ja odem. To je nešto što se sustavno ženu ponižava, zlostavlja godinama, zapravo suptilno nekako prikriveno da ona samo nakon nekoliko godina shvati da je zapravo žrtva. Teško je taj proces zapravo prekinuti ženama. Zato im iz udruge SOS Virovitica poručuju da svako nasilje prijave, ako već ne državnim institucijama, onda na besplatni SOS telefon udruge. Naš broj je 721500, svaki radni dan od 12 do 20 sati smo dostupni i slobodno od kogod ima kakvu potrebu neka nam se javi. Pozivi na našu SOS liniju su anonimni, znači može nam se javiti tko god, ne moraju reći tko su, što su, odakle zovu. Neka se jave, neka progovore o svom problemu, to je prvi i najteži korak koji je zapravo potrebno poduzeti. Dalje ćemo zajedničkim snagama se boriti kroz sustav. A sustav je nažalost takav da svega 10% prijavljenih nasilnika bude osuđeno kaznom na bezuvjetni zatvor. Iako u nešto manjem broju nego proteklih godina, i ove godine brojni osnovnoškolci, srednjoškolci, studenti i doktorandi prijavili su se za stipendije, koje će im u mnogome olakšati podmirenje financijskih obveza tijekom ove akademske godine. Njih 74, za razliku od prošle godine, bilo ih je 140.
Mi smo od tih 74 zamolbe pozitivno riješili 60. U tih 60 je 25 osnovnoškolaca, 23 srednjoškolaca, 13 studenata i jedan doktorant. Kriteriji su bili, ističe ravnatelj Tukara, isti kao i prethodnih godina. Vrednovao se socijalni status, prosjek ocjena, primanja po članu obitelji te brojnost djece. Gdje je obitelj sa više djece, gdje je možda i manje djece bilo, ali se gledalo na to da, iako je četveročlana obitelj, da nemaju velika primanja, da ovise jednoj mirovini ili socijalnom minimumu, tako da su kriteriji ostali na razini od prije. Gledalo se jednostavno najviše na prosjek po članu obitelji i kad to pogledamo, to je doista par stotina kuna. I to pokazuje, upozorava da je situacija u slavonskim obiteljima sve teža. Mi koji ih čitamo svake godine te zamolbe, očekujemo bit će to veći i veći iznos po članu obitelji, međutim ne, to je doista, vjerujte, teško čitati jer prosjek je doista nizak. Nema tu, čini mi se, nekog pomaka. Nažalost je to tako da siromaštvo kuca, da nam odlasci ne jenjavaju, da ljudi teško žive. Meni je žao s jedne strane što imamo toliko zahtjeva, a s druge strane mi je daleko još više žao što nismo mogli i nekoliko puta barem povećati ta sredstva, nego u granicama naših mogućnosti, to je negdje pola milijuna kuna nego za stipendije. A riječ je o jednogodišnjim stipendijama, iznos varira od 600 do 1200 kuna sukladno razini obrazovanja, pa za osnovnoškolce stipendija iznosi 600, za srednjoškolce 800, a za studente 1200 kuna. Iako su se početna sredstva zaklade istrošila, do sada nikada nije pomanjkalo novca za stipendije. Još uvijek imamo i svećenika koji ostave iza svoga života u tu zakladu, ima svećenika koji osobno daju, imamo evo i pojedinih vjernika ili skupine koja tijekom godine izdvoje svoje sredstva. Vjerujte, nije to sad neki veliki iznos, na kraju krajeva nadbiskupija iz svojih sredstava najviše izdvojila. Ono iskustvo zajedništva, istoga dostojanstva za euharistijskim stolom trebamo nastaviti u našoj svakodnevici i dijeliti i naše brige i naše poteškoće i naše mogućnosti i živjeti solidarnost, bratstvo i zajedništvo. Odatle Caritas i odatle je ova karitativna zaklada. Inače, zaklada dr. Nikola Dogan u okviru Caritasa Đakovačko-Osječke nadbiskupije djeluje već 10 godina zaslugom profesora Dogana, koji je svoja novčana sredstva ostavio u svrhu školovanja učenika i studenata, svjestan važnosti ulaganja u mlade ljude željne obrazovanja. Ko rano rani, dvije sreće grabi, a sreću donese i svakome koga sretne. Virovitičanima sreću donosi i Zlatko. Dimnjačarstvo je zavolio nakon osnovne škole, kada je sa svojim tetkom čistio zagrebačke dimnjake. Od tada je prošlo već 30 godina. Kao mali sam za njim trčkaral, ponašal mu četke i tako dalje. Na jedan put je postala volja za tim poslom. Krenul sam tu Viroviticu srednju školu, dalje sam se prebacil, znači, kod njega radit. Nakon toga sam išao u školovanje, preškolovanje u Zagrebu. Gdje je radio i živio punih 10 godina. Ali nostalgija za rodnim krajem bila je jača od želje da ostane u Zagrebu. Vratio se u svoju pitomaču, a danas je ponosni vlasnik vlastitog dimnjačarskog poduzeća. U tom poslu ističe, važno je pratiti redoslijed. Ako čistimo ložišta, znači prvo je dimnjak, znači idemo od zgora prema dolje. Kad bi očistili peć i onda išli tek dimnjak čistiti, onda bi opet zaprašili. Opet bi morali ponoviti postupak, znači, čišćenja peći. Viška vremena nekad baš i nemaju, stoga je važno sve odmah napraviti kako treba. Jer u vrijeme sezone grijanja Zlatkov mobitel ne prestaje zvoniti, zbog čega je svakodnevno na terenu. A kada ne zovu mušterije, zovu njegovi radnici.
Ono što im zapne ako nešto ne mogu sami obaviti, uvijek pozovu mene, ja dođem, pomognem im, znači, i onda dalje znaju ovoga sami odraditi, znači bez pomoći. Svih 14 djelatnika obučeno je za čišćenje dimnjaka i ložišta. Stoga im Zlatko s punim povjerenjem prepušta ono što ne može obaviti sam. No svatko od njih izlaže se brojnim opasnostima. Ovo je lagan posao, ovo što sad radimo. A imamo razno raznih stvari gdje je prvo izlažemo se opasnosti, recimo penjenja po krovima, pa ne znam, po nekim tavanima gdje se može propast, gdje nema dobre monte. Na svake se najlazi. Tako se bore, tvrdi Zlatko, i s novim ložištima. Mnogi građani griju se na centralno grijanje, koje je u većini slučajeva napravljeno bez nadzora dimnjačara. Ako vi želite zamijeniti bojler, jer vam je onaj dotrajal, pozovete majstera plina instalatera, vi to postavite, on vam udari kao garanciju, ja sam vam to izmontiral, možete ložiti, ne treba vam za to dimnjačar. Mislim, oni smatraju da to više nije ovoga dimnjak. Zbog takvih i mnogih drugih, Zlatko bi u svom poslu ipak nešto promijenio. Samo da mogu obavljati svoj posao kvalitetnije, bolje nego što se do sada obavlja, a to jedino nam može omogućiti, znači, jedan kvalitetan zakon na nivou države. Jer kao što Zlatko donosi sreću drugima, takav bi zakon učinio i njega sretnim. Neki ljudi kad vide dimnjačara, normalno da im se uljepše dan i osjećaju se kao sretni i tako. Što obično ljudi čine kad vas vide, za što se moraju uhvatiti, kako ono ide? Za dugme. Za dugme onda traže nekog znavačala, to su ona stara vjerovanja, to je još uvijek i to će i ostati uvijek. Osim što ima zlatnu dugmat, Zlatko ima i naočale. Stoga kada ga vidite, ne možete mu se ne poveseliti. On ipak donosi dvostruku sreću. Legendarni ratni izvjestitelj Siniša Glavašević za Hrvatski radio uz ratna izvješća iz opkoljenog i razrušenog Vukovara neposredno prije njegove okupacije slao je i priče posvećene ljudima, sebi samom i svome gradu. Upravo te priče odaju i njegovu suosjećajnu narav kao i neupitni književni talent. U vrijeme rata, u vrijeme kada, kako kažu, topovi pucaju, a muze šute, a Siniša Glavašević je u pauzi od svoga novinarskog rada, kada je zaista izvješćivao sa jedne od najviših bitaka u hrvatskoj povijesti, imao vremena, imao znanja, imao, to je jedan stvarateljski impuls, da napiše tu svoju prekrasnu priču, priče o gradu, da progovori na jedan poseban način. Priče iz Vukovara, 24 antologijske lirske priče o Vukovaru, o svijetu, životu i ratu, jedina su sačuvana književna ostavština Siniše Glavaševića. Glavašević je, premda je ta povijesna njegova situacija bila destrukcija i bila je razaranje, i bila je egzistencija koja je najizloženija moguća, on nije govorio iz egzistencije, on je govorio iz čiste esencije. Težnjom prema senzacionalizmu i brzom izvještavanju gubimo iz vida moralni i etički smisao novinarstva o kojem nas u mnogome može podučiti rad Siniše Glavaševića, ali i svih novinara s Radio Vukovara iz tog ratnog perioda. Istaknuo je novinar Zoltan Kabok prisjećajući se svog rada na Radio Šibeniku i suradnje s novinarima Radio Vukovara iz ratne 91. Siniša, osim što je bio sinonim, on je bio prije svega i snaga za Vukovar i svi ti ljudi koji su bili oko njega. Dakle, ja sam dobro poznavao Alenku Mirković i s njom sam zapravo do posljednjeg trenutka održavao vezu. Tada sam bio na Radio Šibeniku, imali smo na Radio Most. Sjećam se samo da je zadnji dan mi rekla gotovo je. Nakon toga smo stali, više nismo ništa komentirali. Ja sam počeo užasno psovati nakon toga.
Siniša Glavašević sve do sloma obrane Vukovara bio je urednik Hrvatskog radio Vukovara i ratni izvjestitelj, a svoje posljednje novinarsko izvješće za kroniku dana Hrvatskog radija poslao je iz podruma Vukovarske bolnice 18. studenog 1991. godine, kada je pao grad Vukovar. To izvješće je izmontirao upravo Branimir Polovina. 19. studenoga su odvojeni dolaskom Veselina Šljivančanina i JNA u opću bolnicu Vukovar. Odvojeni su muškarci i žene, između ostalih tu su odvojeni i oni i tu im se zapravo gubi svaki trag. Tek naknadno ekshumacijom masovne grobnice na Ovčari doznaje se da su upravo tamo ubijeni i Siniša Glavašević i Branimir Polovina i danas su sahranjeni na Mirogoju u Zagrebu. Jedan pokret drugoga. I ljudi koji su u to vrijeme radili ovaj posao na radiju Vukovaru, na čelu sa Sinišom Glavaševićem, su bili više od ratnih novinara. To su bili glas, savjest, razum i, rekao bih, prije svega snaga ovog grada, i bez njih zapravo ovaj Vukovar ne bi bio Vukovar. Ako vam ostane snage, uložite je u budućnost. I nemojte biti sami u budućnosti. A grad... Za nj ne brinite. On je sve vrijeme bio u vama, samo skriven, da ga krvnik ne nađe. Grad, to ste vi. Čak 15 godina autor Željko Iveljić pripremao je materijal i radio na knjizi. Rađena je kao znanstveno djelo. Ona, prema riječima njezina autora, svima koji budu željeli pisati o gimnastici može biti izvorište brojnih podataka. A također se pojavljuje negdje oko 260 fotografija koje također posjeduju svoj izbor. Fotografije sam skupljao iz 20-ak muzeja i arhiva i za svaku fotografiju postoje opis te fotografije i svi podaci koji se tiču te fotografije. Autor je priču o gimnastici započeo s njezinim počecima od prapovijesti. Tad su prvi počeci gimnastike, zatim prelazi u, širi se u Egipat, u Kinu, ne znam, u Skandinaviju, zatim prelazi u Grčku. Prvi dio u knjizi Iveljić je obradio gimnastiku u svijetu. U drugom dijelu obrađuje gimnastiku koja se odvijala na područjima Hrvatske prije dolaska Hrvata. Treći dio odnosi se na razvoj gimnastike u hrvatskim krajevima i taj dio najobimniji. S obzirom na to da je knjiga pisana prema vremenskom slijedu, autor pojašnjava da je najznačajniji njezin dio onaj koji seže u razdoblje od 1874. godine kada je osnovan Hrvatski Sokol u Zagrebu. To je prva udruga. Nakon toga se gimnastika širi i po drugim gradovima, kako u Dalmaciji, Istri, Slavoniji, evo čak i društvo u Vukovaru, jedno je od prvih društava u Hrvatskoj koje je bilo osnovano u tim ranim početcima. Iveljić knjigu privodi kraju s 1904. godinom kada je osnovan Savez hrvatskih sokolskih društava. O važnosti ove knjige u gimnastičkom svijetu govorio je dopredsjednik Gimnastičkog saveza Hrvatske Vladimir Mađarević, koji je naglasio da je upravo Željko Iveljić jedini od gimnastičara u Hrvatskoj koji je sebi dao u zadatak sve bitne činjenice vezane za razvoj gimnastike staviti na papir i ukoričiti u ovu knjigu. Drago mi je da se on toga prihvatio, surađivali smo već na dva velika projekta, to je obilježavanje 110 godina Hrvatskog gimnastičkog saveza 2014. godine i evo 150 godina gimnastičkog društva u Osijeku, gdje smo izdali dvije publikacije na temu prvu i drugu. I u biti Željko je jedina osoba koja je u biti mogla nešto tako doprinijeti, tako nešto napraviti. S obzirom na odlične rezultate hrvatskih gimnastičara, Mađarević je uvjeren da će u budućnosti Iveljić dobiti svog nasljednika koji će jednako kao
i on pisati, istraživati i stvarati prijeko potrebnu građu u gimnastičkom životu Hrvatske. Bilo bi jako dobro, s obzirom da rezultati hrvatske gimnastike od 2008. godine evo do danas su povijesni, od olimpijske medalje preko svjetskih i evropskih medalja koje smo trenutno zadnjih 10 godina ostvarili. Bilo bi jako dobro da se i neko od mladih možda nastavi njegovim stopama u buduće. Laura je mažoretkinja već 6 godina. Ta je sport odabrala zbog ljubavi prema plesu i akrobacijama. Pa doma kad sam bila, vrtila sam kuhače i onda me ujna odjela na mažoretkinje i tako sam se počela baviti. Uz Lauru u virovitičkim mažoretkinjama trenira još 34 djevojčice od 3 do 16 godina koje su podijeljene u 4 skupine. Dječje formacije, kadetkinje, juniorke i seniorke. Trenutno su sedmerostruke državne prvakinje. Virovitičke mažoretkinje osnovane su 2007. godine. Osnovala nas je gospođa Željka Banović, koja je ujedno i predsjednica našeg saveza i predsjednica Svjetske mažoret sport federacije. A osnovane su tada sa ciljem okupljanja mladih djevojaka i djevojčica kako bi se mogle baviti ovim sportom, promovirati svoj grad i županiju, sudjelovati na brojnim natjecanjima u Hrvatskoj i inozemstvu. Mažoretkinje su prepoznatljive po svojim živopisnim uniformama i plesnim koracima te vještim rukovanjem mažoret štapom u pratnji posebno odabrane glazbe na raznim svečanostima. Klasične mažoretkinje prije dok su zapravo i bile, to su one klasične uniforme, možda nastupi uz limenu glazbu i slično. Danas već se to puno promijenilo, tu je dosta spoj sa cheerleadingom, sa ritmičkom gimnastikom, tako da to više nije uopće slično onome što su zapravo prije bile mažoretkinje. Moderna glazba, od strane muzike, naravno svih jezika, nije bitno da mora biti samo engleska. Treninzi, kažu mažoretkinje, znaju biti vrlo naporni, pogotovo kada se pripremaju za važna natjecanja. Trenutno se pripremaju za natjecanje u Rusiji koje će se održati iduće godine. Svaki trening je drugačiji. Recimo, ajde, svaki se sastoji normalno od razgibavanja, što nam je jako potrebno zbog rada s pomponima, jer je tu dosta uključena gimnastika i akrobatika. Zatim radimo nove koreografije, evo sad trenutno radimo sve nove koreografije s kojima sudjelujemo na 33. državnom turniru krajem drugog mjeseca. Tako da sve ovo što smo imali ove godine, zapravo te koreografije, mogu bi reći, idu u zaborav. Sad evo pripremamo nove i tako svake godine i svaki trening zapravo tako i izgleda. Znači, od pripremanja novih koreografija i ponavljanja istih do uvježbavanja. Je li ti naporno na treningu? Pa ponekad je, ali ja to volim tak da mini. A kakva je trenerica? Super. Jel se ljuti kad vam padne štap? Pa ponekad malo, ali to je bolje da se ljuti nego da bude preblaga. Pa nekad zna biti pred natjecanje. Za natjecanje nam treba negdje 5-6 mjeseci vježbe. Mi pripremamo i koreografije na rusku temu jer se pripremamo na godinu za Sankt Petersburg u Rusiji, pa evo nekako malo prigodno. Ove godine virovitičke mažoretkinje su državne i evropske prvakinje te dvostruke svjetske viceprvakinje, a uz to imaju i svjetsku broncu te diplome za 4. i 6. mjesto najboljih svjetskih timova. Sveukupno su osvojile 25 zlata, 22 srebra i 9 bronci u 2018. godini. A takav uspjeh je zasigurno dokaz da se dugogodišnji kontinuirani rad uvijek isplati.